Je li odlazak Dražena Milinkovića, predsjednika HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije, u Hrvatski sabor stranačka nagrada za optužnicu za kazneno djelo ili opstrukcija sudskog postupka, zapitao se saborski zastupnik Mosta i nositelj nezavisne liste vijećnika u Županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije Tomislav Panenić. Dražen Milinković na optužbe odgovara: s Panenićem sam isti dan položio prisegu u Hrvatskom saboru. Nisam nagrađen, mandat mi je bio u mirovanju. I Milinković i Panenić sudjelovali na sjednici Županijske skupštine. Od desetak točaka dnevnog reda pažnju vijećnika privukla informacija o statusu strateških projekata Vukovarsko-srijemske županije. Tomislav Josić izrazio žaljenje za svakom stradalom civilnom žrtvom u Vukovaru i demantirao Srđana Milakovića, koji je nedavno u javnost izašao s popisom ubijenih srpskih civila. Ne zna se tko je popis radio, netočan je, i izjednačava 20 srpskih žrtava s tisućama ubijenih u Vukovaru nakon okupacije, poručio Josić. Učenici intervjuirali vinkovačkog gradonačelnika na temu Europske unije i izbora za Europski parlament. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Na samom početku donosimo pregled vijesti koje su obilježile današnji dan. Ministar uprave i politički tajnik HDZ-a Lovro Kuščević izjavio je da je HDZ jedinstvena i pobjednička stranka unutar koje nema podjela, te u vezi afere SMS poručio da svaki član mora držati do svog digniteta, a time i do digniteta stranke. Kuščević je uoči vladine sjednice prokomentirao izjavu potpredsjednika Hrvatskog sabora i zamjenika predsjednika HDZ-a Milijana Brkića, koji je jučer na podizanje optužnica u aferi SMS reagirao porukom da ostaje u HDZ-u te će se boriti još više i jače, kazavši da je HDZ jedinstven ni da ne postoje dvije struje u stranci, kako navode neki mediji. Predsjednik Kluba zastupnika HDZ-a Branko Bačić odbacio je tumačenje da se na glasanju o izmjenama zakona o privatizaciji INE raspala parlamentarna većina. Vladajuća većina nije se raspala, imali smo kvorum. To je lako provjeriti na snimkama i fotografijama. Riječ je o tome da je prilikom glasovanja o izmjenama zakona o privatizaciji INE oporba odlučila napustiti sjednicu i u tom je trenutku vladajuća većina imala u dvorani 76 zastupnika, ali u toj sestrci dvoje njih nije uključilo u glasovanje. Predsjednik sabora je zaključio glasovanje kada se na ekranu pojavilo da je glasovalo 76 zastupnika. Zbog malog kašnjenja Darinka Kosora i Gorana Dodiga, njihovi glasovi nisu bili evidentirani na ekranu, pojasnio je Bačić. Premijer Andrej Plenković izjavio je kako je vlada odlučna da se u idućoj školskoj godini krene s frontalnom primjenom obrazovne reforme i novih kurikuluma u svim predmetima, te je poručio kako je cilj da nove generacije dobro znaju što su vrijednosti Domovinskog rata, a isto tako da se jasno određuju o pitanjima poput holokausta uz osudu najgorih režima iz vremena Drugog svjetskog rata, kao što je bio ustaški. Plenković je na sjednici vlade rekao kako je do sad uspješno usuglašeno, doneseno i objavljeno 37 kurikuluma. Ostala su još samo dva, a i oni će biti usuglašeni. Standard znanja i informacija koje ljudi dobivaju kroz svoje obrazovanje mora vrlo jasno djeci ukorijeniti ključna identitetska pitanja, ključni vrijednosni sustav argumentiran na temelju povijesnih činjenica, obrazložen u hrvatsku povijest, jezik i kulturu, rekao je Plenković. Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak na prijepore oko popisa lektire u novom kurikulumu hrvatskog jezika poručila je da se više neće propisivati svi lektirni naslovi, te istaknula kako očekuje da će ponovna javna rasprava o kurikulumu povijesti proteći bez ideoloških prijepora. Želimo reformu koja daje slobodu učiteljima za izbor lektire, u kojoj će i učenici sudjelovati u tom izboru. Moramo se osloboditi toga da sve propisujemo, poručila je ministrica uoči sjednice vlade upitana za izostanak dnevnika Ane Frank s popisa obvezne lektire, a što je kritizirao koordinator ekspertne radne skupine Radovan Fuchs uz ocjenu da će taj potez naštetiti međunarodnom ugledu Republike Hrvatske.
Odlazak Dražena Milinkovića, predsjednika HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije u Hrvatski sabor, stranačka nagrada za optužnicu za kazneno djelo ili opstrukcija sudskog postupka, zapitao se to saborski zastupnik Mosta i nositelj nezavisne liste vijećnika u Županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije Tomislav Panenić. Na tu temu održao je konferenciju za novinare. Podsjetio je kako je protiv Milinkovića kao odgovorne osobe podnesena kaznena prijava. Odgovarajući na Panenićeve prozivke, Milinković je rekao kako se ne radi o nikakvoj stranačkoj nagradi, te podsjetio da su i on i Panenić istoga dana 2016. godine položili prisegu u Hrvatskom saboru, te da je on mandat stavio u stanje mirovanja kako bi proveo projekt aglomeracije. Saborski zastupnik Mosta i nositelj liste nezavisnih vijećnika u Županijskoj skupštini Vukovarsko-srijemske županije Tomislav Panenić obratio se predstavnicima medija. Htio je umjesto, kako je rekao, hvalospjeva o radu direktora Vinkovačkog vodovoda i kanalizacije Dražena Milinkovića, koji odlazi u Hrvatski sabor, iznijeti nekoliko ključnih činjenica. A prva je da je protiv Milinkovića kao odgovorne osobe podignuta kaznena prijava od strane 400 mještana Komletinaca zbog zdravstveno neispravne vode. Ako pogledamo samo zakon o vodi za ljudsku potrošnju, za postupanja kojima se nije obavještavalo građane, predviđene su prekršajne odredbe, novčane kazne, onda možete samo zamisliti koji je opseg i višegodišnje sakrivanje činjenica da je općinsko odvjetništvo smatralo da to spada pod kaznenu odgovornost. Milinkoviću je aktiviranjem zastupničkog mandata, prema mišljenju Panenića, učinjen ustupak. Tako da ćemo nakon ovoga u Hrvatskom saboru imati još jednoga zastupnika protiv kojeg se vodi kazneni postupak, koji će tamo naravno uživati isto povlastice da s tako visokog položaja sve teže je nekoga osuditi. Ja se nadam da će na osnovu prijave odvjetništva i naše sudstvo imati snage da provede taj postupak do kraja. U svojim prozivkama Panenić je išao i korak dalje. Zajedno sa svojim stranačkim kolegom prozvao je još neke osobe i institucije. Također župan i Vukovarska županija nisu reagirali u onim dijelovima kojima je trebalo da bi se spriječilo da ovakvi događaja dođe. Znači, mi ne optužujemo njih da su oni stvorili vodu koja je kontaminirana, ona je takva iz onih mjesta gdje se crpi. Međutim, nitko nije smatrao da treba stanovnike tih mjesta obavijestiti da ta voda može izazvati teške posljedice za njihovo zdravlje. Županija je ta koja nije osigurala dovoljno sredstava da se može uzorkovati voda po zakonu godišnje koliko treba, a Zavod za javno zdravstvo nije svojim nalogom i izričito zabranio korištenje te vode i distribuciju. Umjesto da su Milinkovića pozvali da odstupi sa svih funkcija u HDZ-u, su odlučili da zasjedne u saborsku stolicu, ustvrdio je Panenić. Po njemu učinjena je velika greška. To je još jedan pokušaj prikrivanja. Pa evo, čudi me kod kolege Panenića taka izjava. 2016. godine nas dvojica smo, ako se sjećam, isti dan položili prisegu. Znači, ja sam 2016. godine saborski zastupnik i tad sam stavio svoj mandat u mirovanje i u dogovoru sa predsjednikom stranke vratio sam se da odradim lokalne izbore. Ali, kako je nadalje pojasnio Milinković i kako bi proveo projekt aglomeracije vrijedan 400 milijuna kuna. Što nije, mogu se pohvaliti u Hrvatskoj, niko u tako kratkom roku tako veliki iznos odradio, da domaća operativa dobije 400 milijuna kuna posla, da 8300 domaćinstava dobije besplatni priključak. Dotaknuo se Milinković i problema s vodoopskrbom Slavonskog Broda, gdje se, kako je rekao, maksimalno angažirao. Odgovorio je na prozivku Panenića vezanu uz kaznenu prijavu. Gospodin Panenić je, mislim, u svoje 3 godine pokazao da nije ni desetinu ovoga za svoju općinu samo donio koliko sam ja uspio i donijeti i odraditi za županiju. A što se tiče ovih optužbi, sve tu nemam šta komentirati s obzirom da su on u postupku i da ona poznata neke institucije rade svoj posao. Zaključio je kako nije nagrađen, već je samo aktivirao svoj saborski mandat. I Milinković i Panenić sudjelovali su danas u Vukovaru na sjednici Županijske skupštine. Od 10 točaka dnevnog reda pažnju vijećnika ponajviše je privukla informacija o statusu strateških projekata Vukovarsko-srijemske županije. Komentar ili pitanje imali su brojni vijećnici. Od drugih tema govora je bilo i o analizi stanja sustava civilne zaštite u Vukovarsko-srijemskoj županiji u 2018. godini i planu razvoja sustava u tekućoj godini,
o planu razvoja županije za razdoblje od 2021. do 2027. godine, o mjerama poticanja razvoja poduzetništva za ovu godinu i drugim temama. Sustav civilne zaštite u Vukovarsko-srijemskoj županiji danas je na visokoj razini. Pohvalio se na sjednici Županijske skupštine prvi izvjestitelj, čelni čovjek resornog županijskog stožera. Na jačanju sustava ljudstva radilo se i u prošloj godini. Nije bilo nekih posebnih zahtjeva za stožer, tako da smo mi iskoristili tu godinu više za opremanje svojih operativnih snaga i isto vrijeme osposobljavanje kadrova koji su nam itekako potrebni u situacijama koje se mogu pojaviti iznenada. I u tome dijelu smo napravili veliki iskorak i mogu slobodno reći da smo u ovom trenutku u jednoj visokoj razini stupnja stabilnosti i sigurnosti u našoj županiji i među najrazvijenijim županijama kad se radi unutar Hrvatske. I dok je rasprava o ovoj temi prošla relativno brzo, na red je došla točka koja je itekako zainteresirala vijećnike i izazvala njihove brojne komentare. Informacija o statusu strateških projekata Vukovarsko-srijemske županije, a prvi među njima Agrotehnološki centar. Predviđena vrijednost projekta je 50 milijuna kuna. Ono što je osigurano razvojnim sporazumom koji je potpisao Vukovarsko-srijemski župan gospodin Dalić, ministar poljoprivrede, kroz razvojni sporazum osigurano je skoro 30 milijuna, 29 milijuna 298.875 za gradnju i opremanje agrotehnološkog centra. Rekao sam da će naših 200 OPG-ova s kojima smo mi već imali u predradnjama, znači razgovore i tako dalje, je predviđeno da će koristiti usluge tog agrotehnološkog centra. Cota je ukratko predstavio svih 10 projekata, a to su spomenuti centar, projekt navodnjavanja, geotermalni izvor i drvno-tehnološki centar, rekonstrukcija Luke Vukovar, srijemsko-granična transferzala, transportno-logistički centar, gradski muzej s interpretacijskim centrom Vinkovci, autopark Lipovac i vrata Spačmanskog bazena. A onda su uslijedila pitanja vijećnika, koji su rokovi provedbe, što građani dobivaju s projektima, sudbina Lokosa u kontekstu projekta gradskog muzeja, neka su od pitanja i komentara koja su zanimala vijećnike. Cota iznio planirane rokove za projekte u tijeku. Moglo se čuti i da projekt uređenja Luke Vukovar stoji jer su istekle dozvole, dok su ostali u nekoj od faza provedbe. Iznosi milijunski. Drvno-tehnološki centar 25 milijuna, u tijeku su projekti navodnjavanja dva sustava u Sopotu u Vinkovcima i Blato u Cerni. Pripremamo sad još dva, evo natječaj je trenutno otvoren, imamo spremnu dokumentaciju, tako da ćemo još dva sustava navodnjavanja prijaviti. Evo, sve ide u tom smjeru da povučemo što više sredstava i da se maksimalno uključimo u tu priču. A upravo se sljedeća točka, čija je izvjestiteljica Bila Čobanković, tematski naslonila na strateške projekte. Plan razvoja županije za razdoblje 2021-2027. I ono što poduzetnike zanima, mjere poticanja razvoja poduzetništva za ovu godinu, za koje će pak biti osigurano 900 tisuća kuna, 500 tisuća iz Upravnog odjela za gospodarstvo i regionalni razvoj, a 400 tisuća iz Odjela za demografiju, sport i mlade. Konkretnih mjera prilikom investiranja poduzetnici mogu dobiti primjerice 50 tisuća kuna, za informativne aktivnosti i edukacije po 10 tisuća kuna maksimalno, ima za sudjelovanje na sajmovima, također potičemo i osnivanje i rad klastera, tako da evo javni pozivi očekujemo da će sad evo početkom 3. mjeseca, sve će biti dostupno na našoj web stranici, stavit ćemo i na jedan tjednik. Inače, informacija koja je svakako za pohvalu, a koja je ponovljena i ovom prilikom, Vukovarsko-srijemska županija treća je županija po iznosu ugovorenih sredstava iz europskih fondova u 2018. ili konkretno za razne projekte ugovorili smo 2,3 milijarde kuna. U gradskoj vijećnici grada Vukovara održana je konferencija za medije na kojoj je Tomislav Josić, savjetnik za branitelje vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave, demantirao izjavu zamjenika gradonačelnika Srđana Milakovića te predstavnika pojedinih političkih opcija s konferencije za medije održane 19. prosinca prošle godine o broju ubijenih srpskih civila 1991. godine u Vukovaru. Milaković je i ovoga puta izjednačio 20 srpskih žrtava s tisućama ubijenih nakon sloma obrane Vukovara, poručio je Josić.
Pomoću spiska s imenima ubijenih i nestalih vukovarskih Srba iz 1991. koje je zamjenik vukovarskog gradonačelnika Srđan Milaković predočio na konferenciji za medije održane 19. prosinca 2018. godine, pokušava se izjednačiti žrtva tisuće poginulih Hrvata s desetak civilnih srpskih žrtava, istaknuo je na medijskoj konferenciji Tomislav Josić. Ako je neko imao radio stanicu i dojavljivao položaje i omogućavao granatiranje grada, znamo i sami da je palo, koliko kažu, da je palo 6 miliona na Vukovar, teško da možemo govoriti onda da je takva osoba civil, teško da možemo govoriti osobama koje su imale snajpere i pucale po gradu da su to civili, ali moram reći, ako je neko od civila nastradao, žao nam je svim za svakog civila koji je nedužno stradao. Predočivši novinarima popis od 36 imena izvađenih iz spisa Haškog suda, Josić je na konferenciji za medije naveo da ne zna kakav popis ima Milaković i tko mu je taj spisak pravio. Od ovih 36 imena koji ovdje imamo na tom popisu, 15 po Haškom sudu, ovo su dokazi iz Haškog suda, su okarakterizirani i navedeni u ovim spisima kao vojnici, ima nekih desetak ljudi koji su okarakterizirani kao civili. Osim što Milakovićev popis sadrži imena ljudi koji ne postoje, upitno je i mjesto na kojem su ubijeni ili nestali, očitovao se Josić navodeći konkretne primjere. Znači, prva četiri čovjeka koja su na popisu su ubijeni u Bršadinu i u Sotinu. Nitko od nas nije napadao, niti Bršadin, niti Sotin. Mi smo bili u gradu, nismo imali snage, niti naoružanja da možemo napadati. Iako su sva četvorica okarakterizirana kao vojnici. Savjetnik za branitelje osvrnuo se i na vojno-redarstvenu akciju Oluja, za koju je Milaković na presici u prosincu 2018. rekao da je etničko čišćenje. Stalno se iskrivljavaju te činjenice i povijesne činjenice, ali je problem najveći u cijeloj priči ta što imamo odvojeno školstvo i vjerojatno iz toga i proizlaze ti problemi, jer neki drugi ovdje u gradu uče neke druge stvari. Mislim da bi bilo najpametnije i najbolje za sve da svi uče jednaku povijest, onda bi vjerojatno ti problemi bili puno manji. Svako ubijanje civila osuđujemo i svatko tko je to napravio trebao bi odgovarati, rekao je Josić. Također, i oni koji su počinili ubojstva nekoliko tisuća ljudi nakon okupacije Vukovara trebali bi odgovarati, a znamo da ih je pred lice pravde izvedeno sramotno malo, zaključio je Josić. Vinkovački gradonačelnik u svom je uredu primio učenike zdravstvene i veterinarske škole dr. Andrije Štampara Vinkovci, koji su tom prigodom proveli intervju s gradonačelnikom vezan uz temu Europske unije i izbora za Europski parlament, koji će se održati u svibnju ove godine. U okviru kampanje nazvane Ovaj put glasam, Bosančić je naveo razlog rekavši da će glasati zbog svjetlije budućnosti Vinkovaca. Kako se grad snašao u iskorištavanju europskih fondova, komentar na rad hrvatskih eurozastupnika, iz kojih se izvora informirao na dolazećim izborima za Europski parlament. Samo su neka od brojnih pitanja koje su učenici zdravstvene i veterinarske škole dr. Andrije Štampara ovaj puta u ulozi novinara postavili vinkovačkom gradonačelniku Ivanu Bosančiću. Pa se ja većinom informiram putem i društvenih mreža i samoga interneta, gdje vjerujem da ima dovoljno informacija, ali moram upozoriti da ima jako puno lažnih informacija. Među ostalim odgovorio je gradonačelnik i što misli o uvođenju eura. Smatram da je puno jednostavnije kada u određenoj valuti zarađujemo, a to će onda biti plaće u eurima, bit će zaduženje u eurima i neće nam nikada više prijetiti ti određeni problemi poput valutne klauzule. Olakšat će nam naše djelovanje, bit će jednostavnije pratiti cijene u čitavoj Europskoj uniji. Projekt Škola Ambasador provodi se od 2016. 2017. školske godine u svim državama članicama Europske unije, a tako i u Hrvatskoj. 35 srednjih škola diljem Hrvatske uključeno je u ovaj projekt.
Smatramo kako je potrebno i u školi i u zajednici podići, dakle, tu kulturnu dimenziju, europsku kulturnu dimenziju, i osvijestiti i naše učenike i ljude, dakle, da pripadaju tom europskom kulturnom krugu, tako da smo rado pristali na to. Dobili smo plan i program izvedbe projekta s prostorom za naše ideje, naše vlastite kreativne aktivnosti, i odmah, dakle, od 3.9. započeli smo s provedbom. Program funkcionira na taj način da nastavnik ima ulogu ambasadora senior Europskog parlamenta, a zainteresirani učenici uključeni u program postaju mlađi ambasadori. Zajedničkim snagama u školi uspostavljamo infotočku za informiranje o aktivnostima vezanim s europskim institucijama. U projekt je uključeno 15 učenika drugih razreda i 15 trećih razreda, koji kao članovi kroz brojne aktivnosti informiraju ostale koji nisu dio kampanje o važnosti izlaska na izbore. U našoj školi odradili smo dan tolerancije, demokracije, socijalne pravde. Također smo imali veliku debatu grada Vinkovaca, snimanja za razne video natječaje, izrada slikovnica, kvizovi, predavanja učenicima. Također uskoro ćemo imati pub kviz u našoj školi, te razne aktivnosti u vrtiću i knjižici, te odlazak u Zagreb. A među aktivnostima se našao i ovaj razgovor s vinkovačkim gradonačelnikom, koji je pohvalio njihovu zainteresiranost za širenje svijesti o blagodatima članstva u Europskoj uniji, ne samo u školi, nego i u gradu, istaknuvši da su ljudi još uvijek i gotovo 6 godina od ulaska u zajednicu nedovoljno informirani. Rekao je Bosančić i što su sve zadaci grada. Povlačenje sredstava iz europskih fondova, to je informiranje ljudi o samoj Europskoj uniji, jer nedovoljno su sigurno i u ovom trenutku ljudi informirani, i sama važnost našeg ulaska u Europsku uniju za gospodarstvo grada, za razvoj obrazovanja, za sve one segmente i sfere društva na koje sami europski fondovi utječu. Sljedeći europski izbori održat će se ove godine od 23. do 26. svibnja, a sve informacije o izborima moguće je pronaći na stranici ovajputglasam.eu. Vinkovci su postali bogatiji za još jednu ordinaciju. Riječ je o internističko-kardiološkoj ordinaciji Mirne Krajine Andričević. Pacijenti ovdje mogu obaviti internističke i kardiološke preglede, cjelokupnu neinvazivnu kardiološku dijagnostiku, a moguće je dogovoriti i kućne posjete. Doktorica Mirna Krajina Andričević specijalist je interne medicine već više od 20 godina, a zadnjih 10 godina je specijalist kardiolog. Nakon što je dugi niz godina radila u struci u javnom zdravstvu, odlučila se na iskorak. Svoje usluge od sada nudi u okviru privatnog sektora. Mislim da imam doista što ponuditi ljudima i nadam se da će to biti na obostrano zadovoljstvo. Sve ono što je pozitivno, a ovo je pozitivno, lijepo je da se dešava u našem gradu. Doktorica Mirna Krajina je poznati liječnik u gradu i više sam nego sretan da je odlučila se na privatnu praksu, i u suradnji sa Magdalenom. Vjerujem da će to biti uspješno, a stvarno im želimo što manje posla. Ordinacija je naime sklopila ugovor s klinikom Magdalena iz Krapinskih Toplica, koji će osiguravati pacijentima iz Vukovarsko-srijemske županije vrhunski tretman u liječenju kardioloških bolesti na razini Hrvatske. Pacijenti koji budu neinvazivno kardiološki obrađeni ovdje i kod kojih se postavi indikacija da treba ići ili na koronarografiju ili na operaciju srca, imat će napravo najbrži mogući pristup i najkraće moguće čekanje da budu obrađeni u klinici Magdalena i da budu uspješno liječeni. Ordinacija nudi svu neinvazivnu kardiološku dijagnostiku, a opremljena je novim aparatima, pa su se tako uz novi ultrazvuk s kristalnom sondom našli i novi holter EKG-a, holter krvnog tlaka, pokretna traka, bicikl i spirometar. Uz liječnicu Krajina Andričević zaposlena je Ivona Alilović. Zajedno su surađivale u javnom zdravstvu. Nadam se da će dalje biti ugodna suradnja kao i do sad i da će sve teći kako treba. Svaka ovakva investicija i otvaranje dodatnih kapaciteta po pitanju zdravstva uvijek je dobro došlo. Želim svu sreću ordinaciji, da ordinacija napreduje i da bude jedan brend Vinkovaca. Iako su 2017. bili protukandidati u izboru za gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu Vinkovaca, Bosančić i Krajina Andričević danas su bili na istoj strani. Ja sam se ugodno iznenadila da zapravo gospodin Bosančić je unio nekakvu novu energiju u grad i doista vidim da ima energije i želje da u gradu nešto promijeni. Uvijek sam rekao da je doktorica, kao što sam i malo prije, jedno ime koje puno znači u sferi zdravstva. Želim svu sreću i svim
mojim tadašnjim protokandidatima. Mi smo se samo natjecali za bolje i ljepše Vinkovce i danas na tom tragu surađujemo. Dodajmo na kraju kako se pacijenti mogu na pregled naručiti putem web stranice, Facebooka, osobnim dolaskom ili telefonom. U gradu Vukovaru zadovoljni su radom gradskog klizališta protekle sezone. Istaknuto je to na konferenciji za medije održanoj u gradskoj vijećnici grada Vukovara. Gradsko klizalište vrijedno 230 tisuća kuna, koje je i nakon adventa za Vukovarce i njihove goste bilo mjesto okupljanja sve do 31. siječnja, premašilo je očekivanja gradske vlasti, a time i navelo da osmisle nove planove za sljedeću zimsku sezonu. Besplatna škola klizanja ohrabrila je i one malo starije da isprobaju svoje klizačko umijeće, budući da je u sklopu programa organiziran projekt klizanja Roditelj i dijete, u kojemu je sudjelovalo 80 obitelji. Besplatna škola klizanja, evo, zahvaljujući stručnjacima, diplomiranim kineziolozima i na taj način evo privlačili najmlađe sugrađane, posebice ove iz vrtićke dobi, da što prije nauče, znači, vještine klizanja i na taj način zavole ovu vrstu sporta. Znači, svi vrtići vukovarski su prošli školu klizanja u trajanju od 5 sati. U popodnevnim satima je bila besplatna škola klizanja u vrijeme školskih praznika, a i cijeli prvi mjesec, u kojoj su mogli sudjelovati svi zainteresirani sudionici, građani. Posebno bih naglasio da je dosta djece i sudionika bilo iz okolnih mjesta oko Vukovara, znači i županija se na neki način uključila. I dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala što ste večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenje.